Stanje zgrade u kojoj se nalazi Zavod za hitnu medicinu naše županije daleko je od idealnog. Vidljivo je to na prvi pogled, a priznaje to i ravnatelj Luka Lulić. Kao što i sami vidite, evo, ne možemo vas prevariti, stanje nije baš najbajnije za jedan Dubrovnik. Mi se dugo borimo sa ovom zgradom. Ona je od početka, od kad je ovdje preseljena hitna, u stanju u kojem mogla bi biti i bolja. Imali smo problem sa prokišnjavanjem koji smo u dva navrata rješavali, prije 5 godina i prošle godine. Uložili smo znatna financijska sredstva u to oba puta po nekih 150.000 kuna, mada evo vidimo da to nije do kraja rješeno. O lošem stanju prostora razgovaralo se i s nadležnim institucijama. Zgrada je inače u vlasništvu opće bolnice Dubrovnika. Bolnica će u narednom periodu ići u energetsku obnovu i mi pregovaramo s njima da uzmu i to u obzir i da probamo to riješiti što je bolje moguće. Župan Nikola Dobroslavić potvrđuje kako je namjera obnoviti prostore Zavoda za hitnu medicinu kroz projekt koji priprema Opća bolnica Dubrovnik. Pa to je plan. Plan je da uđe u projekt obnove. Mi upravo radimo sad projektnu dokumentaciju. Planiramo se prijaviti na mehanizam za otpornost i oporavak. Nadamo se da ćemo uspjeti. Projekti bi trebali biti završeni negdje do ožujka travnja iduće godine. I vjerujemo da je to na vrijeme. U korona krizi koja je prvenstveno pogodila zdravstveni sustav, svi djelatnici u zdravstvu odradili su lavovski posao, pa tako i oni u hitnoj medicini, ističe župan. Evo i ta poboljšanja koja planiramo kroz tu energetsku obnovu, odnosno zapravo je to obnova zgrade opće bolnice, nastavimo im poboljšati uvjete za rad. Dodajmo i kako je projekt energetske obnove opće bolnice Dubrovnik u fazi izrade dokumentacije, te kako se planira sufinancirati europskim sredstvima.